Crkobriješka crkva je drugu godinu za redom je usvjećena rozom bojom, znak borbe protiv raka dojke. Koliko to znači vama, vašoj udruzi? Pa evo, ja sam uvijek spremna reći da je ovo neki vrh onog što smo napravili. Ne računam sav naš trud i rad koji radimo svake godine, znači i predavanja i sve živo što jest. Međutim, ovo je meni poseban prirast u srcu jer je to vezano ne samo za udrugu, već za cijeli Široki Brijeg. Ovo je ipak slika koja ide u svijet, znači slika koja će pokazati drugima da Široki nije onakako što misle da jeste, da u njemu ima ljudi koji razumiju, koji podržavaju, koji su tu uz nas. I to je nešto što me posebno čini sretno. Znači, za udrugu je veliki plus normalno, ali mislim da smo napravili jedan veliki plus za cijeli Široki grad. Ako se ne varam, Širokobriješka crkva je jedini vjerski objekt u Bosni i Hercegovini koji je uključen u ovaj. Prošle godine, da, ove godine su uključili, znači za svaku vjeroispovijest, znači ima mislim da je u Banja Luci pravoslavna crkva, nisam sigurna, mislim da je u Kaknju ili tako negdje džamija, u Zenici je sinagoga i ovdje, znači, mi smo jedna od tih koji, evo, smo u cijeloj Bosni i Hercegovini, znači, predstavljamo u stvari katoličku crkvu, objekat koji je jako bitan i koji je poznat svugdje. Mislim da je to prepoznatljivo ne samo nama, već i širom Bosne i Hercegovine dalje, puno dalje. Evo da se vratimo kratko na vikend za utrku koju ste bili u Sarajevu. Se ne varam, 6 autobusa išlo iz naše županije. Jeste, jeste. Pa i to je uspjeh. Mislim, ovo zadnjih dana inače pričamo o tim nekakvim uspjesima i kažem, ne želim biti neskromna, ali ne znam, mislim, čini mi se da je napravljeno nešto što ja čak nisam ni sanjala o tome. Koliko god radila, radim već puni 15 godina sa ovom udrugom i uvijek smo nekako bili negdje na van zbivanja, zanemarene, nemam pojma, barem smo se mi tako osjećali. Naš prvi izlazak u Širokom Brijegu na most, stajali smo, a ljudi su nas obilazili. I to je nešto što je ostalo onako baš ružno sjećanje, ružna slika. Ali evo, sreća Božja da mi to brzo zaboravljamo. Znači, prošlo je 15 godina, pomaci su jako veliki. Mislim, baš veliki, mada ima tu još puno, puno, puno toga. Još uvijek mi stojimo na mostu, još uvijek svijeta malo dođe, još uvijek je to. Ali treba neke stvari shvatiti. Ja kažem, ja sam često znala tako kad se nešto događalo negdje na mostu, a meni je subota neradna, briga me šta se događa. Mislim, ne zbog tog što čovjek ne želi pomoć, već jednostavno smo mi svi u nekakvom svome filmu i to što ja radim, to je najbitnije. Prema tome, kažem, uspjeh je velik, pomaci su veliki, ali mislim da se još treba puno raditi na tome. Ja sam nekakav svoj maksimum koji sam mogla dala, stvarno. Ne kažem da neću davati i dalje, međutim, godine čine svoje. Bila bi jako sretna da postoji neko ko će raditi umjesto mene, ko će nastaviti sve to, jer ostaviti ovih 15 godina truda i rada, mislim da je stvarno šteta i za žene, i za Široki, čitavu, stvar za cijelu županiju, jer udruga radi na nivou cijele županije. Ja svaki put kažem, stvarno bi bila voljela da neko se nađe ko će sve to, kome će ja pokazati, ko će krenuti, međutim, nažalost, neće niko. Pa evo, dok se mogne raditi, radit će se, mislim, tih 6 autobusa, opet ponavljam, je nešto, jedan Mostar je vozio 4 autobusa. Tuzla, čini mi se, 5. Mislim, ne znam koliko je Banja Luka, znači jedan Široki, 6. Mislim, stvarno, opet kažem, nije to samo Široki, udruga je registrirana u Širokom, mi smo na nivou cijele županije, znači tu su bili i srednjoškolci iz Posušća, iz Ljubuškog i Širokog, znači ne smijem zaboraviti naglasiti to, jer nije to samo Široki Brijeg. To je to. Evo, osim vaša udruga dobiva potporu, ponajviše sigurno vi članice od vaših obitelji, nailazite li na potporu lokalne vlasti, crkve i slično, ljudi općenito u Širokom Brijegu koji su neizravno povezani s tom udrugom i s ljudima, da, ili sa ženama oboljelima od raka dojke i sličnih bolesti? Pa evo, ja moram reći, recimo, da ajmo reći od samih početaka imamo zaista podršku gradonačelnika uvijek. Čak zna, šta znam, za vrijeme dok imamo dan Narcisa, on svaki put dođe, posjeti se i bilo kakva akcija, mislim, on je tu, a normalno i financijski, on se čak zna našalit mene pa reći, Radice, ti nikad ništa ne tražiš. Mislim, nama ni ne treba neki sila novac, mi dosta toga radimo same, treba nam održavanje normalno plaćati, to dobijemo uvijek od njega. I evo ovako kad imamo akcije sa Sarajevom, mislim, to novac, ali to opet ima dobrih ljudi, ima donatora, ima oni koji su stalni, to je pet gradonačelnik, naš gradonačelnik Posušja,
Zavod za zdravstvo, oni koji su uvijek tu, mislim, ne tražimo ništa, već samo po jedan autobus i to uvijek dobijemo. A što se tiče ostalih, pa da vam kažem, ja isto mislim da je sreća u tome što smo mi evo već par godina postali prepoznatljivi, ne samo u Širokom, već u cijeloj županiji. Jer gdje god kažete udruga NACIS, mislim da se zna ko smo. To smo ipak nekako uspjeli svojim radom, svojim trudom, znači rad se isplatio. Mislim da je posebno veliki uspjeh, odnosno to što se saznalo za nas, što se zna što radimo, su predavanja koje radimo po školama. Znači, to se radi već godinama. Srednjoškolci svih škola u Zapadnoj Hercegovini imaju predavanja 4. ili 3. razred. Znači, prođemo s njima komplet sve o raku dojke i o ranom otkrivanju, što je jako bitno zbog čega se održavaju. Znači, rak dojke je bitno na vrijeme otkrit, jer na vrijeme otkriven je izlječiv. I to uporno naglašavamo svakom djetetu sa kojim razgovaramo, jer djeca prenosu doma kad dođu. Roditeljima ja to uvijek naglasim, mamama recite kad dođete. Interesantno da poslije tih predavanja uvijek imamo pozive, znači od mama. Znači to je bila nekakav, ajmo reći, nešto zbog čega su se te priče, sve živo što je se pokrenulo se upravo od tih predavanja. I onda normalno od naših akcija, naših narcisa, Dana Roze Vrpce, to isto radimo u svim mjestima, znači Ljubuški, Posušje, Grude, Široki. Znači, nije samo Široki. Sve što radimo, radimo. Evo, recimo, već 2 godine osvjetljavamo crkvu, nismo uspjeli, nismo se, iskreno da kažem, ni pokušala potruditi, jer mi je to sve skupa previše i u drugim mjestima. Bilo bi krasno da i to uspijem, ali evo, ništa ne mogu obećati, jer ne znam, 10. mjesec nam je uvijek gusto, nekako nabijen svačim, počeo od ove trke koja stvarno je, ono, treba je odraditi, treba je pripremiti, treba sve to napraviti, organizirati, autobuse prebrojati, odbrojati, mislim, majci, svašta nešto. Pa evo do ovog, znači, čisto da vam kažem, požalim se malo ono 2 dana da se odmaknem od svega toga, pa nisam uspjela, znači, ništa pokušati u Ljubuškom Posušju, a možda bi bilo dobro ipak i to napraviti, mislim, da ne bi bilo viška sigurno. I evo za kraj, proteklih nekoliko godina na ovu temu smo često razgovarali o broju oboljelih žena u Širokom Brijegu i našoj županiji. A te statistike slabo se vode na nivou federacije da. I od naše županije. Vaša udruga, bar koliko, pa da ima kažem, neke podatke? Slabo, otpilke, jer ne iako postoji. Znamo da se dosta toga, neke žene neće, žele to ni reći. Tako točno, dosta. Mislim, problem najveći što ne postoji registar oboljelih od karcinoma. Znači, zvanični podaci ne postoje. Sve o čemu se priča, to je ono, ajmo na osnovu ovog, na osnovu onog, šta znam. Mora se znati da se, recimo, puno žena liječi van Bosne i Hercegovine, u Hrvatskoj, Splitu, Zagrebu ili nemam pojma gdje sve još. A broj žena, neki dan sam rekla, recimo, velika je sreća u tome što se sad rak otkriva malo ranije. Znači, automatski je izliječen. Ono što se prije radilo, zbog čega je toliko žena više umiralo, zbog toga što se otkrivo kasno. Znači, kasno otkriven, kad je već prešao na druge, kad su se već pojavile metastaze, kad je već to poodmaklo, onda je to normalno, mislim, nema se šta od toga puno iščekivati. Međutim, danas, evo, zahvaljujući ovim predavanjima o kojima sam pričala i o svim ovim akcijama koje se rade, ne samo kod nas, već svugdje, recimo širom cijele Bosne i Hercegovine, širom Hrvatske, bilo gdje, mislim, svugdje se rade iste stvari. To je veliki pomak. Znači, žene su ipak svjesne nekako malo, podigla se svijest o svemu tome, više se razmišlja o tome, znači žene ipak odlaze, pa koliko toliko ipak više, znači ipak je puno više otkrivenih karcinoma u nekakvom radnom stadiju, znači što je veliki plus, tu su automatski izlječenja veća i novac se manje se novca troši, znači manje je puno na liječenje nego što kad je to već u nekoj veliko odmakloj fazi. Mislim, ja svaki put i kad pričam i bilo gdje uvijek kažem da je jako bitno upravo to što treba otići na vrijeme, obratiti se liječniku onda kad bilo, i ne samo kad nešto osjetite, već prije. Znači, bilo bi normalno da svaka žena iznad 40 godina ode na mamograf. Jer na vrijeme je otkriven karcinom, znači onda bi narastao do 1 cm, dok se može napipati. Njemu treba 10 godina. Znači, od jedne male stanice, koja je pokvarena, koja nije više normalna, znači od nje do 1 cm treba 10 godina. Znači, u tijeku 10 godina, samo jednom otići rad mamograf, spasiti sebi život. Mislim, i to je ono što upravo o čemu pričamo i što tražimo. Znači, otići na mamograf i onda ste mirni jedno vrijeme. Ako nema problema, ako je sve u redu, možete biti mirni par godina i onda opet tako. Znači, samo je do nas žena, problem je u ženama, problem je bio i u meni, koja nisam to radila, ali sad znam šta treba i sad to uporno ponavljam. Ali opet kažem, čovjek uvijek misli neće mene. Ma neće mene, ma ja sam dobro i to je što nas prevari, što to ne boli.
I to je najveći problem. Ali evo opet kažem, velika je sreća da se to ipak ranije otkriva, da je to ipak nekako velika razlika između onog kad se krenulo i ovog sad. I ja se iskreno nadam. A što se tiče udruge, žena u udrugama, mi smo u zadnjih par godina izgubili jako puno žena. Odnosno na naš broj, evo prije možda 15 dana smo ispratili jednu od žena, od prvih žena koja je s nama radila. Znači, svake godine u zadnje vrijeme nam odu jedna, dvije. Mislim, to su jako bolne stvari za sve nas. To su rastanci koji su izuzetno teški. A žene nekako nove slabo dolaze. Jednostavno imam osjećaj da još uvijek postoji ono skrivanje negdje. Neka. Ja sam tu, nek se ne zna. Mislim, i to treba donekle razumjeti. Niko nema pravo ni od kog ništa tražiti. Ali ja evo i ovim putem pozivam sve one koji trebaju pomoć. Ne moraju to biti javno, ne moraju doći u drugu. Mogu zovom tako im bilo što treba. Mi imamo i perike i svašta nešto što im možemo pomoći, ali evo ne možemo ako ne znamo kome treba.